Prošli puta smo došli do petlji i do impedancija i naučili smo se kako baratati sa izmjeričnim strujama. Obradili smo petlje i impedancije i okvirno smo dali neka pravila koja ćemo sada sistematizirati. Da bismo vidjeli kako u frekvencijskom području možemo baratati sa bilo kojim krugom i petljom izmjenične struje. To će vam biti od značaja, vidjet ćete, za bilo kakve oscilacije koje ćete kombinirati u vašim stručnim predmetima i primjeni. Mi smo počeli bili sa pravilima za petlje u krugu izmjenične struje u frekvencijskom području. Što je to značilo? To znači da se svaka izmjenična struja može prikazati u eksponencijalnom obliku koji ovisi o vremenu, ali budući da prvi i drugi Kirchhoff zakon i padove napona, drugi i struje prvi imaju jednake nuli, to onda znači da će se u svim članovima u tim jednadžbama pojaviti faktor E na I omega T. Mi ga možemo pokratiti i prema tome mi nećemo baratati uopće sa vremenskom komponentom. I tada smo rekli da je jedan od načina na koji možemo obrađivati petlje i krugove taj da promatramo virtualne struje u odabranim petljama. Da biste imali neku predodžbu o tome što to znači, pogledajmo ovaj krug i taj isti dolje, samo sa drugčije odabranim petljama. Da li ćemo odabrati petlje tako da struje prolaze kroz gornji element, pa onda odmah kroz prvi u prvoj petlji, ili ćemo ih promatrati tako da prolaze kroz više petlje od jedan puta, to je sve jedno. De facto, mi fizičke petlje simuliramo virtualnim strujama koje čine svoje vlastite petlje. U ovom slučaju, ovdje imamo tri petlje koje smo formirali i na taj način uključili jednu, dvije i tri fizičke petlje, dok ovdje svakoj fizičkoj petlji odgovara petlja struje. Dakle, prvo pravilo će biti da biramo proizvoljne virtualne struje tako da pokrijemo sve elemente u krugu. Kad promatramo struje koje prolaze kroz zavojnice, kondenzatore itd., onda ćemo imati određenu virtualnu struju. Pri tome je ovo doslovno proizvoljno, naime mi možemo imati virtualnu struju u jednom smjeru, u drugom smjeru i relevantno u kojem. Drugo pravilo je kako računamo padove napona, dakle padovi napona definirani na pojedinim elementima. Na ohmskom otporu će biti R puta I, na zavojnici će biti, ovo možemo odmah napisati i na drugčiji način, to će biti jednako Z od R, dakle impedancija ohmskog otpora, što vidite da je za R upravo jednako samom R-u. Zatim za zavojnicu ćemo imati impedanciju za zavojnicu puta I, dakle I omega L, i za kondenzator Z C, i to će biti onda jednako 1 kroz I omega C I. Takve padove napona ćemo imati u izrazu za padove napona na pojedinim elementima, recimo od I je jednako 1 do N u I, i oni će biti jednaki naponima izvora. J jednako 1 do M u J, drugi Kirchhoffov zakon. Zatim treće pravilo, prošli puta smo to zajedno imali. Treće pravilo bi bilo, to će se malo razlikovati od onog što smo prošli puta radili po grupaciji, ali sadržaj je isti. To je način na koji kombiniramo padove napona u pojedinim petljama kada gledamo na jednom elementu padove napona od dvije susjedne struje. Vidite, tamo imamo struju koja prolazi kroz ovaj element I1, ali isto tako kroz taj element prolazi i struja I2. Pad napona kroz isti element za struju
iz susjedne petlje ćemo pribrojiti padu napona iz originalne petlje ako su struje jednake orijentacije. Ako imamo, na primjer, nekakvu zavojnicu, ovdje imamo našu originalnu struju I u ovom smjeru, recimo da je to I1, i sada kroz taj isti element imamo u suprotnom smjeru, dakle ovdje onda stavimo oduzeti padu napona iz originalne ako su struje suprotne orijentacije. Dakle, pad napona na ovom elementu će biti onda I omega, ako je to L, I omega L I1 zbog ove struje. Tome trebamo pribrojiti pad napona zbog ove struje ako su u istom smjeru oba dvije struje, a oduzeti ako su u suprotnom. Dakle, u ovom slučaju ćemo trebati to oduzeti, dakle I omega L I2. To će onda biti pad napona na ovom elementu u L. Zatim četvrto pravilo je ako dolazimo prvo do minus pola u obilasku petlje nekog od izvora, pri čemu treba imati na umu da taj minus pol je dinamički odabran prilikom zadavanja strujnih krugova I znači pomak u fazi jednog izvora s obzirom na drugi, onda ćemo baratati sa padom napona u ovom dijelu za izvore, ovo su potrošači, sa pozitivnim padovima napona. Dakle, ako u obilasku strujom I virtualnom dolazimo do minus predznaka, onda će pad napona koji odgovara tom izvoru biti pozitivan. Ako međutim dolazimo do pozitivnog, onda trebamo uzeti negativni pad napona za izvor. I sad možemo pogledati detalje na ovom slajdu. Uzet ćemo I1. I promatramo koji on sve ima pad napona na pojedinim elementima koje vi ovdje vidite. Dakle, imat ćemo ohmski otpor, dakle I1 puta 2. To je jednostavno pad napona kao ovdje ohmov zakon, samo za R. Plus isto I1, imat ćemo minus, ovdje je J uvijek tamo gdje mi pišemo I, J je standard za drugi korijen iz minus 1 u elektrotehničkoj notaciji. Dakle, minus 2i, budući da je to kondenzator I kondenzator ima oblik 1 kroz I omega C, što se može napisati I kao minus I kroz omega C. Dakle, kad imamo minus 2i, to znači da će omega puta C u našem slučaju biti jednako 1/2. Nakon toga dolazi zavojnica 5i, što znači da je omega puta L jednako 5. I sada dolazi pravilo 3. I 1 I 2 imaju jednak smjer. Prema tome, ovom ćemo pribrojiti 5i I 2. Nakon toga ćemo imati 5i 1. I struju koja također ima jednak smjer kroz donji ohmski otpor iz treće petlje. Dakle, 5i 3. I sada to možemo sistematizirati I napisati, ovo I ovo ćemo zbrojiti, dakle 7, zatim ćemo imati 5 minus 2 plus 3 I 1, 5 I I 2 I još 5 I 3. I vi sada vidite, to je upravo ovo što imate tu. Dakle, u prvom redu, kada ova jednostupčana matrica množi ovu 3 puta 3 matricu, onda ćemo dobiti prvi član množen sa I1, drugi član množen sa I2, treći član množen sa I3, a to je upravo to. Sad trebamo vidjeti kako baratamo sa izvorom. Četvrto pravilo, dolazak prvo na minus, nam daje pozitivan predznak za taj pad napona u ovom izrazu za Kirchhoffove padove napona. I to znači da će to biti sve skupa jednako 10 fazor od 0 stupnja. Ovo ovdje će biti jednostavno 10. Sličnu stvar ćemo imati I za ostale dvije petlje I njihove struje, odnosno padove napona na njihovim elementima. S tim da bih recimo ovo možete na sličan način složiti. Jedino je sada pitanje što je 5,30 fazor. Dakle, 5,30 stupnja fazor, što je to? To je 5
puta E na I 30 stupnjeva. I kad se to unese u kalkulator, onda ćemo dobiti izraz za tu vrijednost. Izraz kojeg možete direktno dobiti iz ove ovdje jednadžbe se svodi na 5 puta kosinus od 30 stupnja plus I sinus od 30 stupnja. I sad sve ostalo je na isti način moguće direktno dobiti. Sad mi hoćemo dobiti struju I3. Mi smo to prošli puta unosili bez svih ovih detalja. I vidimo da kada računamo ovu determinantu i unesemo sve ove vrijednosti koje su tu zajedno sa ovom jednostupčanom matricom za padove napona na izvorima, da ćemo dobiti upravo ono što vi ovdje vidite i to nam odmah omogućuje da vidite čemu je ovaj izraz jednak. Vidite, to je to. Dakle, smisao fazora, jednostavno eksponencijalna funkcija. I istovremeno vi vidite da kada baratate sa ovakvim izrazima, morate uvijek ići sa trigonometrijskog na eksponencijalni obratno. Zašto? Pa zato jer kad, na primjer, imate e na i fi 1 puta e na i fi 2, onda je to jednostavno. Onda dobijete e na i fi 1 plus fi 2. Ne? Dakle, ovo ovdje odgovara množenju fazora i to je jednako fazoru fi 1 plus fi 2. Dakle, ovo je međusobno ekvivalentno, te dvije stvari. Međutim, ako imate e na i fi 1 plus e na i fi 2, onda vi prvo morate preći sa eksponencijalnog oblika na trigonometrijski, dakle na standardni oblik od a plus i b. Nakon toga ćete zbrojiti realne dijelove i imaginarne dijelove, dobiti ovakav oblik i onda preći natrag na kompleksni oblik i onda ćete imati i fi 3 kao rezultat. Dakle, zbrajanje fazora uključuje međuoperacije iz kojih dobivamo ponovno natrag fazor kad pređemo na kompleksni oblik. To bi bilo pregledno sumiranje svih pravila za baratanje bilo kakvim strujnim krugom i uz ova pravila možete riješiti bilo koji element, bilo koji strujni krug, što inače ne možete sa standardnim obrađivanjem elemenata spojenih u seriju i paralelu. Vidite čim su uključeni izvori, a i u slučaju kada je samo jednim izvorom spoj kompliciran i više ne možete koristiti samo spajanje u seriju i paralelu. Međutim, možete napraviti nešto drugo sa serijom i paralelom, a to je da sve elemente koji su uključeni u ovakvu jednu petlju, a koji su unutar petlje u seriji i paraleli, svedete na pojedini element, opet s obzirom na dva Kirchhoffova pravila. Naime, kad imamo elemente Z1, Z2 i tako dalje, spojene u seriju pod nekim padom ukupnih napona U, onda mi vidimo da će se svi ovi elementi nalaziti na padovima napona koji će odgovarati jednoj te istoj struji. Po prvom Kirchhoffovom pravilu, struja koja uđe u jedan element mora biti jednaka struji koja izađe iz njega, koja uđe u drugi i tako dalje. Naboj će prolaziti kroz sve elemente uz održanje zakona o očuvanju naboja. Koliko naboja prođe kroz prvi element, prođe kroz drugi, kroz treći i tako dalje. Mi možemo napisati da je U, pad napona, ukupan, jednak sumi padova napona, a to je jednako ZI I na svakom od pojedinih elemenata. Međutim, ovaj I je za sve elemente jednak, možemo ga izlučiti sume van i dobit ćemo ovakav izraz. A s druge strane, mi sve ove elemente možemo zamijeniti jednim Z-om kojeg ćemo zvati ZS, impedancija spojenih u seriju. Dakle, to će biti I ZS. Prema tome dobit ćemo pravilo da je impedancija koje su spojene u seriju jednaka njihovoj sumi. S druge strane, kad imamo elemente spojene u paralelu,
onda će svi ovi elementi biti na jednakoj razlici potencijala, to jest padovi napona na svima njima će biti jednaki, u jednako u 1, jednako u 2 i tako dalje. S druge strane, opet prvo Kirchhoffovo pravilo će nam reći da je I, dakle struja koja ulazi u ovaj čvor, jednaka sumi struja koja iz njega izlaze. Struja u čvorištu na ulazu je jednaka sumi struja u svakoj od ovih grana. Dakle, suma na ulazu je jednaka sumi struja u svakoj od grana. To je jednako U I kroz Z I po I. Ovi svi I-evi su jednaki. Prema tome dobit ćemo U suma 1 kroz Z I. A s druge strane, ulazna struja će biti jednaka U kroz Z P. I mi ćemo dobiti pravilo za spajanje impedancija u paralelu koje će izgledati ovako. To je isto ono što smo imali i za istosmjernu kombinaciju u srednjoj školi. Pauza.